Ma dobro je ti, Šabane. Dobro je ti, Šabane. Pa gdje si ti? Zato te iče kamo što te nismo vidjeli 2-3 dana, koliko? Ko je li ja okasim ili vi okasite i tako? Ma ja je bilan, nije sam malo. Ma ja. Ovema nije mi pila, sine. Od vjetri pa se vratim u pogod. Imao tamo čatim. Pa ću tamo. Tako. Dobro, zdravo. Hvala Bog, vi. Sino, pozdrav. Gdje moraš nositi vodu gore, sve za njima nosiš? A neću, koja hoće mi se vrati, napije proču gore. Imamo ovdje. Imao čatrnju, vam. Levo ova gara mi leće. A kako tu čatrnju, kako se u nju liva voda? Po solu, kao dojga, bunar. A gdje su ovdje? Pa će imao... Pa ima tamo kuća. Aha. Jo, sad nema onaj... Nema kiše, džaba i oluci, džaba sve. Pa erlo je oluci, znaš.